Kaže Allah, Allah ne želi da vam pričini poteškoće, već želi da vas učini čistim i da vam blagoda svoju potpuni, da biste bili zahvalni. Od Allahove milosti prema njegovim robovima je da im je olakšao da mogu potirati po mestvama i čarapama prilikom abdesta umjesto da peru noge. Mes se čini tako što se jednom potare po desnoj nozi desnom rukom sa gornje strane, a isto tako i lijevom rukom po lijevoj nozi pri tome će rastaviti prste, počeće od nožnih prstiju i potraće sve do iznad članka. Dozvoljen je da zajedno obje noge potare od jednom sa dvije ruke ili jednu po jednu, to je stvar u kojoj ima širine. Uslove da meste budu čiste, da pokrivaju stopalo i da su obovene na abdest. Period koliko može potirati bez da skida mestve je dan i noć za onoga ko nije putnik i tri dana i tri noći za putnika. Taj period se počinje računati kada prvi put potare po mestvama, nakon što izgubi abdest. Ako kažemo da je uzeo abdest za sabah namaz i tada obukao mestve, zatim je izgubio abdest u 9 sati ujutru, zatim uzeo abdest u 12 sati i tada potrao po mestvama. Računat će početak tog vremena u 12 sati, a ne od 9 sati. Mes se može praktikovati prilikom manjeg hadesa. A što se tiče većeg hadesa, za njega je obavezno potpuno okupanje guslu gdje se moraju skinuti mestve. U slučaju kada istekne period potiranja, abdest mu je ispravan sve dok ga ne pokvari nečim drugim. Ako bi htio da opet potire po mestvama, mora ponovno abdestiti potpunim abdestom gdje će oprati noge i onda opet obući mestve gdje će onda pratiti prethodno spomenute uslove.